Budite odgovorni i ostanite doma. Pazite na zdravu prehranu. Čuvajte svoje i tuđe zdravlje. Slušajte preporuke liječnika. Često i temeljito perite ruke. Vježbajte doma. Bok svima, ja sam Mate, kondicijski trener u školi nogometa NK Osijek. I sada ćemo proći napredniju varijantu treninga za donji dio tijela, progresija na trening koji sam vam zadnji put pokazao. Thank you.